Veliki pozdrav dragi naši, dobrodošli u jedan vlogić. Danas je pred nama baš dosta naporan dan. Evo, uz sve božićne i predbožićne obaveze koje imamo oko kuće i vezano za obitelj, za pripreme, za božić, za sve, ovaj naš posao ponekad zahtjeva da se pojavimo i na nekakvim događanjima i evo, pozvani smo sa radio televizije Herceg Bosne da sudjelujemo u snimanju njihovog novogodišnjeg programa. Tako da, evo, sada idemo da obavimo nekakvu kupovinu i da otići će se našminkati kod jedne cure. Cura je prekrasna, akademski je slikar, stvarno predivna šminka. Dodat će mi te nekakve trepuškice, ja to sama ne znam nikada zalijepiti. Zalijepila bi sebi cijelo oko. I eto tako, pokazat ću vam kad se spremimo i onda ćemo putovati za Mostar. Bogu hvala na dobrim susjedima i prijateljima, pa ima ko pokupiti curice ovoga iz škole. I tako, evo, danas ćemo vas malo provesti kroz taj dio obaveza, jer često to ne vidite u videima, često ne vidite što se još događa iza kamera i kako to sve skupa izgleda. I eto tako. Iza kamera. Iza kamere, iza kamera. I evo, sve vam pokažemo. Pa nadam se da će vam se i ova vrsta sadržaja svidjeti. Kako si rekla, nemojte bez šminke, ovo je za naše pratioce na YouTube. Glam. Pa moramo snimit kate sve. Before i after, cijeli proces. Da. Ja kažem ovo, pred Božić ima vrijeme kad svi navale sa svime. Et, to razmaži dobre. Gotova smo šić. Fina stigna šminke. Ovo može biti neki... Novogodišnji look. Pomalo se uviđamo. Uh-huh. Pogledaj, ja. We got the look. Du. Ovo je anti-age, totalni. Uh-huh. Malo prije ja snimam, a nisam predsnula snimanje ovoga. Evo nas uglavnom, na putu za Mostar. Evo nas na putu za Mostar, to sam bila rekla ono malo prije kad ne pritisnuh crveno dugme. Uglavnom, to je taj nekakav make-up. Znam da izgleda strašno, ali pošto su studijska svjetla i pošto je to snimanje za televiziju, potrebna je malo jača šminka. Znam da me niste navikli vidjeti ovako, nisam ni ja navikla sama sebe vidjeti ovako, ali u svakom slučaju Maja je napravila stvarno izvrstan posao, cura. Cura zna svoj posao. Iza je haljina, nju ću obući tek dolje jer nisam željela da sjedim u autu cijelo vrijeme u tim šljokicicicama i tako. Uglavnom, gladna sam i želim putem pojest nekakvu sirnicu. Još bi isto lipo našminkan film. Tako da ne bude, ne jedem ništa. Eto tako, do sad ovo ne izgleda ni malo glamurozno.
kako nastoji ovaj lift. Idemo dulje! Završili, zgotovili, sretni, happy. Happy, happy, happy. Ova televizija nije ni malo lak posao, mogu vam ja reći. Ajde. Eto ga. Ćao. Stigli svoje kući, svoje djeci, idemo sada tuširanje. Najmrže mi i sve mi žao ovu lijepu šminku. Oprati, pogledajte samo kako ona te oči lijepo uradila i sve sjene svjetlucaju. Imam oči i trepavice odjednom, ljudi. Ništa od toga, idem ja to umiti i družimo se sada sa svojom dječicom. Eto ga. Nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo. Meni je zapravo bilo zanimljivo jer kao dijete sam onako gledala u kući sa roditeljima kad bi mi dozvolili da dočekam novu godinu. Gledala bih taj novogodišnji program i sve je to tako kao neka čarolija i sve. Ali kad čovjek zaviri, uvijek nismo svjesni koliko zapravo planiranja i posla i koliko cijeli jedan tim ljudi radi da bi nešto nama onako izgledalo opušteno i zabavno i baš lagano i baš jednostavno, a nikad nije baš tako jednostavno kako se čini kada ste samo promatrač. Pa lijepo je zaviriti za kulisa i ako nam onako sruši malo te dječje snove, da se to stvarno ne događa baš tu noć kada je doček nove godine, nego se snimi puno, puno unaprijed. Kao i što mi ne kitimo na badnjak, jer inače da okitimo na badnjak, vi bi to vidjeli tek vjerojatno za novu godinu, tako da kada nešto snimate, morate misliti unaprijed i to je to. Ljudi, hvala vam što ste uvijek i svugdje s nama, što nas pratite i družimo se u svemu, pa evo i u ovim malo neobičnijim varijantama videa. Pozdrav vam svima i eto, sve najbolje vam u novoj godini. Diću moje make, pa diću moje make, dvi mali. Pa halo, je li se vi sjećate nas, jeste li nas zaboravili? Pa da. Evo nas kod susjeda, danas nam susjed slavi rođendan i došli smo da posjetimo Sani i Čeri koje žive svoj najbolji život. Jel da ste vi sretne sa svojim blažićem, jeste? Cure moje, kako su mi porasle. Zabućemo! Ovo je pa zabućemo! Ovo je jače! Njega i njega! Rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan, blagoslov.
Sveta rođena ti. Ajmo želju za nas, ajmo. Još na kraju pozdravim i da vam pokažem kako to izgleda malo izvana. Da vidite zvijezdicu na ovoj jelkici. Sad izgleda puno bolje nego prije. Još nije pravi mrak. Kako sve to skupa izgleda. Idem sad upaliti ovdje lampice. I sve vas pozdravljam. Ćao!